Prije nego što počnemo s predstavljanjem, riječi pozdrava uputit će nam domaćin i ravnatelj ove ustanove, gospodin Milan Šarić. Izvolite. Zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti. Svoje osobno ime kao ravnatelj gradske knjižnice u Gospiću, a jeste djelatnika naravno gradske knjižnice. Ovom prilikom pozdravio bih znači, i prigodne ovdje uzvanike iz političkog života. Moram naglasiti sada da malo razvijem ovu temu. Tremu ja zaista ovdje to uvijek naglasiti. Gospodin gradonačelnik Karlo Stačević bio je danas prije podne kod nas ovdje i sad je došao. A to je u prosjeku više nego, ja vjerujem, 90% gradonačelnika u Republici Hrvatskoj. Da posjećuje u knjižnicu, što znači da čovjek ima afiniteta za kulturu. Također pozdravljam znači i gospodina Bogovića, gospođu Dubravku iz županije i dogradonačelnicu Kristinu. Posebno bih pozdravio što vidim ovdje akademsku zajednicu grada Gospića. Dakle, prije svega profesore sa Visoke učiteljske škole, a također i djelatnike instituta.